Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Bog! Ste stigli napokon? Ja vas već čekam, jer danas ću vam barem pokušati otkriti tajnu kako da se ili a pripremite brzinski za ljeto ako vam se nije vježbalo cijelu godinu, ili u mom slučaju kako se brzinski pripremiti za emisiju. Idemo! Bog Martina, kako si mi? Dobro, ti? Odlično, bit ću još bolje nakon tretmana. Inače, Martina vam je moja čudotvorka. To je 2 tjedna prije emisije Panika. Molim te, vratili su mi se jastučići, šta da napravimo? Šta ćemo danas? Idemo te prvo topit, pa zategnut. Zvučim ko šunka. Svašta, prvo ćemo krenuti sa kavitacijom, pa mezoderma, intraderma i onda na kraju oksifat. Slavni oksifat, može? Ajmo. Idemo. Korak broj 1. Sad ćemo raditi ovu pupu ovdje. Pupicu. Mm. Nemoj da mi previše ode, volim kad mi ostane malo. I ovaj dio malo. Mm-hmm. Ovo je nova, unaprijeđena kavitacija. Sa njom znači možemo raditi sve dijelove tijela. Znači trbuh, struk, ruke, koljena, unutarnju stranu bedara. Znači, leđa, apsolutno sve. Sve kritične zone. To je ultrazvuk koji radi znači na principu da masne stanice u tkivu se rastapaju. I onda obavezno poslije idemo na limfnu drenažu i idemo na oksifat. Jedan dio masnoće izlazi pomoću bubrega van iz organizma. Drugi dio znači ostaje u organizmu i treba se sagoriti. Slijedi korak broj 2. Šta sad radimo? Sad radimo intradermu, znači to je super aparat za učvršćenje kože. To je meni najpametniji aparat od svih aparata ikad, jer s njim rješavamo uzrok zašto koža nema elastičnost. Dobro, ja se mogu s tim ruke recimo rješati. Cijelo tijelo. Ruke, koljena, cijele noge, guza, apsolutno sve. S ovim aparatom ulazi se do zadnjeg sloja kože, gdje je prirodno smješten kolagen i elastin. Diže se temperatura na 47 stupnjeva. Usred visoke temperature vlakna kolagena i elastina se opet skupljaju. Na taj način se koža zateže. Tretman je vrlo, vrlo ugodan, ništa ne boli, a vrlo učinkovit. To je isto super za lice, jer se baš rješava uzrok problema. I znači nije onaj aparat, znači ti dolaziš na aparat, super ti koža izgleda, prestaneš dolaziti, opet se vraća u svoje prvobitno stanje. Bezbolni korak broj 3. Sada ti se malo trbuh odmori. Da, ovaj trbuh koji mi je nestao. Da se odmori, dobro. Sad ćemo sa mezodermom, znači to je isto ujedno jedan od najnovijih aparata koji je stigao. Znači s njim možemo raditi i lice i tijelo. Kod tebe ćemo sad malo raditi ličeko, znači ove labijalne bore ćemo malo popuniti. Jesi spremna? Jesam. Do sada na tržištu je već postojala sigurno 3 godine. Vrlo je učinkovita, ali nažalost bila je vrlo bolna, jer sa iglom uzima se određeni produkt i ubrizgava se direkt u tkivo. Sada znači tu iglu, špricu, znači stavljam u aparat koji pomoću električnih impulsa, radio valova, otvara kožu i bora se popunjava iznutra prema vani. Ujedno možemo raditi i tijelo, onda je puno veća glava. Radimo koljena, guzu, znači za protiv celulita. I za kraj, korak broj 4. Sad idemo naravno na
tvoj... Moj omiljeni aparat Oxyfat. I reći ću vam zašto mi je omiljen. Znači, danas ćemo raditi gornji trbuh, donji trbuh, struk, bazalna noge, unutarnja strana i vanjska strana. Tamo gdje je mišić najjači, na to mjesto ide elektroda. Vidite kako to skače kod Antonije. Mislim, izvježbana sam, šta da vam kažem. Znači, na to mjesto ide elektroda koja ujedno radi na principu infracrvenih zraka koje ulaze 3 cm u dubinu kože i razgrađuju masne stanice od kojih nastaje salo i celulit. Ovaj najnoviji Oxyfat, znači ima dodatak u sebi kromoterapiju. To je terapija bojom. Danas ćemo raditi crvenu za cirkulaciju i žutu za tonifikaciju. Ovo stvarno dolazim već dugo u Beauty Centar Božicu i probala sam sve tretmane. Ali Oxyfat je za mene definitivno najbolji zato što, evo recimo u ovom slučaju kad se traže točke mišića, iz tretmana u tretman vidiš kako ti mišić sve bolje reagira, a da o gubitku centimetara ni ne govori. Prvi put kad sam došla na Oxyfat, mislim nisam ja imala ne znam kako previše kila, ali sam izgubila 14 cm u struku. U 12 tretmana. U 12 tretmana, naravno, redovitog dolaženja, 3 puta tjedno, ali mislim to bi trebalo biti puno, puno mjeseci teretane da vam ode ciljano 14 cm. Nisam ni znala da mogu izgubiti 14 cm. Znači sada točno na točke koje smo odabrali. Da, idu elektrode. Što se duže ide, sve je lakše i lakše. Jer u 60 minuta pretrči se 20 km ili se napravi 400 trbušnjaka. Znači vi ležite, a vama svi mišići rade. Za naše gledateljice bitno koje se sad spremaju za ljeto, naravno, koji sve cure, je bitno reći da u principu mršavljenje ne dolazi od nejedenja, nego upravo suprotno, jer jako veliki postotak energije koji trošite, troši se isključivo iz probave. Prema tome trebate uposliti svoj želudac da biste trošili što više kalorija, samo je bitno naravno koja se hrana jede, ako ćete se šopati lisnatim tijestima, koliko god ona zdravo izgledala, nikad nisu zdrava, ali recimo meso, riba i povrće, možete jesti stvarno i velike količine, a da se to neće odraziti na vaše izgled. U jednom tretmanu, znači sa ovom kombinacijom koju smo radili, trbuh je otišao 3,5 cm. I tako da za petak stvarno zablistaš u jednoj najnovijoj haljini koju ćeš imati. A ništa, vidimo se onda preko sutra opet na Oxyfatu. Može, 2 dana. Može. Dragi cure, nakon svih ovih tretmana mogu reći vidimo se na plaži. I to bez parea. Bog!